Kada se udružio Hrvatski robotički savez i grad Ivanić-Grad sa svojom prekrasnom prirodom te uz okuse tradicionalne kuhinje uz odlično raspoloženih 20 mališana, nastaje odličan ljetni robotički kamp. Naime, upravo je u Ivanić-Gradu na lokaciji Petica održan ljetni robotički kamp u organizaciji Hrvatskog robotičkog saveza. Ovo ljetni robotički kamp je nastao u suorganizaciji Hrvatskog robotičkog saveza, Insule Tursa i seoskog gospodarstva Kezele uz veliku potporu grada Ivanić-Grada. Na kampu je sudjelovalo 20 djece iz cijelog, skoro cijele Hrvatske. Imamo dosta djece, curica sa Cresa, imamo nešto djece sa Krka, iz Petrinje, iz Velike Gorice, Zagreba, iz Ivanić-Grada. Dio ove djece zapravo nikad prije nije imao priliku upoznati se sa nekim robotima i napraviti neke svoje robote. Dio djece je imao priliku, ali ne sa ovom vrstom robota s kojima smo se mi ovdje susreli. Tako da zapravo svima je u neku ruku ovo bio prvi dodir sa ovom vrstom robota koju smo mi ovdje imali, pa smo u ova 5 dana upoznali Lego robota i upoznali Arduino. To znači da su djeca morali sastaviti svog robota, em su ga morali napraviti program na kompjuteru koji će omogućiti tom robotu da se vozi po podu, da proizvodi zvukove, da blinka, da radi nekakav zadatak teški koji su dobili. Cilj ovog kampa je poticanje inovacije i kreativnosti kod djece, upoznavanje sa sve utjecajnijom robotikom kroz promociju održivog razvoja i zaštitu okoliša. Mnogo je djece koje robotika zanima, no u svojim školama nemaju potrebnu opremu, te je ovaj kamp idealan za upravo tu djecu. U društvu 20 mladih robotičara, znatiželjno razgledavajući radove nastale u sklopu kampa, sve prisutne je pozdravio gradonačelnik grada Ivanić-Grada, gospodin Javor Bojan Leš. Mogu reći na neki način zahvaliti se i Hrvatskom robotičkom savezu i svim ljudima koji su se angažirali i organizirali ovaj robotički kamp za djecu na lokaciji Petica, znači budućega našega naftno-rudarskog muzeja, odnosno tehnološkog parka. Koliko čujem, evo, svi su zadovoljni, kamp je prošao izuzetno uspješno, danas će nam i djeca predstaviti svoje radove, a ovo je još jedan novi sadržaj u gradu koji veseli, znači mene kao gradonačelnika, pošto pokazuje da se i na neki način bude znači i razne institucije grada i da su samostalno krenuli u organizaciju ovakvih stvari koje jačaju potencijal grada, pa čak znači u znanstvenom i u turističkom i svakom drugom pogledu. I dok smo već imali priliku čuti kako je kamp zaista odlično prošao, pružio djeci nezaboravne trenutke, mnogo zabave, ali i sate ispunjene radom s robotima. Ipak su najbolje svoje oduševljenje dočarala upravo djeca. Ingrid, Eli, Janica i Tereza, četiri su djevojčice kojima je robotika u malome prstu. Ja sam Ingrid Surdić i dolazim iz Cresa, imam 10 godina. Pa učiteljica je na ploči imala taj papir gdje sve piše raspored i ta prijava. I onda sam ja rekla ja bih voljela ići u taj robotički kamp da vidim kako je to biti sam, znači bez obitelji negdje, to 5 dana. I onda sam pitala mamu, mama mi je rekla da može i tako sam došla ovdje. Pa jako je dobro i jako je stvarno zabavno. Ja sam Eli Honjek, dolazim iz Cresa, imam 10 godina. Učiteljica je izjavila u školi, ja volim robotiku i meni se to sviđa i bavim se robotikom. I pitala sam mamu, pa prvo je rekla ne, ali poslije me pustila. I onda sad sam ovdje. Naučili smo programirati robote, da svijetle, da voze, mogu crtati i tako. Ja sam Janica Kremenić, dolazim sa Cresa, imam 10 godina, bavim se robotikom već godinu dana. Da, je, jako je lijepo i fora je. Naučili smo puno toga na ovim novim robotima i mi imamo drugčijeg robota u školi. I sad je učiteljica pitala ravnatelja i on je odobrio pa ćemo i mi dobiti ovakve robote. Sam Tereza Surdić, imam 9,5 godina i bavim se isto robotikom 2 mjeseca.
i stvarno je zabavno ovdje biti. Najzanimljivije mi je bilo kad je robot mogao crtati i pisati tako i tako. Učesnicima kampa podijeljene su diplome, sponzorima i donatorima zahvalnice, roditeljima i prisutnima, predstavljene rad sudionika kampa, izložbom radova i filmom. Bilo je ovo odličnih 5 dana provedenih u prirodi, dana u kojima je 20 djece bilo daleko od svojih roditelja, no sasvim blizu robotičkom svijetu.